Tjedan kajkavske kulture u Krapini od 8. do 14. rujna. Izložbe, Sportska natjecanja, koncerti, prezentacije, kazališne predstave. ne propustite. Programe u atriju i galeriji grada Krapine. Sportska natjecanja u dvorani srednje škole. Zagorski gospodarski zbor kod osnovne škole Ljudevita Gaja. Večernje koncerte na trgu. Zabava za sve generacije. Tjedan kajkavske kulture Krapina 2013. Od 8. do 14. rujna. Poštovani slušatelji, ove nedjelje je svečano otvorenje najveće manifestacije kajkavskog govornog područja Tjedna kajkavske kulture 2013. godine. Povodom toga naši cijenjeni gosti su gradonačelnik Krapine gospodin Zoran Gregurović i naš župan Krapinsko-zagorske županije gospodin Željko Kolar. Dobro nam došli. Dobar dan vama i vašim slušateljima. Lijep pozdrav svima. Gradonačelniče, Krapina je koljevka kajkavske kulture. Ove godine partner događanja 48. tjedna je Krapinsko-zagorska županija. Da li je sve spremno za svečano otvorenje tradicionalne manifestacije kojom se nastoji kajkavski jezik i običaj Zagorja sačuvati i obogatiti? Evo, ove godine, kao što ste spomenuli, partner u programu Tjedna kajkavske kulture je Krapinsko-zagorska županija. Osobno sam jako sretan i zadovoljan sa suradnjom sa našim županom, sa županijom, jer i mi u gradu znamo i ono što želimo da taj naš tjedan ne bude lokalnog karaktera, nego da bude jedna široka priča. Sve je spremno, program je predstavljen, mislim da je bogat program i da će svatko naći jedan dio za sebe. Možete nam, gradonačelniče, ukratko predstaviti ovaj bogati program tjedna? Pa evo, isto tako još želio bih istaknuti da se ove godine u organizaciju Tjedna kajkavske kulture uključio i Krapinski športski savez, tako da će svaki dan biti jedno sportsko događanje. Svi to mogu vidjeti i u programu. Ono što bi možda posebno želio istaknuti, ovu subotu 7. rujna prije samog otvorenja u 19:30 u galeriji grada Krapine imamo otvorenje izložbe suvremene keramike. Nakon toga je jedan prekrasan koncert koji će biti u atriju galerije. To je večer starogradske pjesme uz Adama Končića i Savske valove. U nedjelju 8. rujna biti će otvorenje našeg tjedna, tradicionalno na glavnom gradskom trgu, počinje u 17 sati. Kao i svake godine, svih ovih 48 godina, dječji korzo. Nakon toga zabavno-glazbeni program Kajvu u duši. U ponedjeljak nas čeka ujutro prijepodne znanstveni skup Kajkavski jezik, književnost i kultura kroz stoljeća. U 17:30 otvorenje izložbe iz fundusa Franjevačkog samostana. U 19 sati predstava u festivalskoj dvorani Štefek Soldat. Napominjem da je ulaz besplatan. U utorak bih želio istaknuti jedan koncert u crkvi Majke Božje Jeruzalemske na Trškom vrhu, koncert iz ciklusa Orgulje Heferer. U srijedu prezentacija brošure Put iz Tezice Strahinčice u 18 sati u maloj dvorani Pučkog učilišta. Nakon toga u 20 sati u glazbenoj dvorani srednje škole recital kajkavske poezije, a od 21 sat u paviljonu Matice Hrvatske biti će koncert za mlade, koncert Trnja. Četvrtak je tradicionalno rezerviran za djecu i mlade. Prije podne od 10 sati na Hušnjakovom će biti igre naših starih, tradicijske igre i radionice. U dvorištu ispred gradske knjižnice susret sa dječjim piscem Hrvojem Kovačevićem. Poslije podne isto tako u Parku Matice Hrvatske glazbeno-scenski program za djecu. Na veče u 19 sati mali kaj u festivalskoj dvorani i ono što bi još možda istaknuo u četvrtak od 13 sati će biti otvorenje Zagorskog gospodarskog zbora. U petak tradicionalno kao i u subotu u festivalskoj dvorani Kajkavske popevke, niz sadržaja, niz koncerata na trgu, oko trga, predstavljanja drugih programa iz naše županije. I jedino u subotu još bi istaknuo da će na večer biti na trgu, gradskom trgu, koncert Nine Badrić. Evo, gradonačelniče, kruna Tjedna kajkavske kulture je svakako festival kajkavskih popevki, no gospodine Kolar, vi ste lijepo izjavili na presici održanoj u ponedjeljak, Tjedan kajkavske kulture bi zapravo trebao biti jedan blagdan, jedan od najvećih praznika Krapinsko-zagorske županije i svih njenih jedinica lokalne samouprave.
Da, pa upravo zbog toga se ove godine Krapinsko-zagorska županija uključila na takav način u organizaciju tjedna kajkavske kulture i ja smatram da bi to stvarno trebao biti praznik za područje naše županije, ali za geografsko područje i čitavog Hrvatskog Zagorja, kao i svih ostalih područja Lijepe naše gdje nam zvoni kaj. Značaj kajkavskog govornog područja za nas je posebno. Mi uvijek govorimo kaj u srcu, a Zagorje u duši, i to treba i pokazati. Za mene neće tjedan kajkavske kulture biti uspješan do kraja ako iz svih dijelova naše županije, iz svakog grada i svake općine barem neka udruga neće sudjelovati u programu u Krapini, neće ju tjedan kajkavske kulture posjetiti ljudi iz Hrašćine, iz Budinčine, Novog Golubovca, s druge strane Zagorskih sela, Kraljevca na Sutli, Desnića, Mari Bice, ne nabraja, morali bi nabrojiti svih 25 općina i 7 gradova, ali to nam je cilj, znači zajedno županiji i gradu Krapini, a sljedeće godine da to proširimo i na ostale županije gdje se koristi kaj. Na tragu ovog zajedništva pozivamo sve slušatelje naravno na ovaj koncert Kaj u duši, ali isto tako osim festivalskih večeri bit će predstavljanje županijskih manifestacija poput Babičinih kolača, Zahvale jeseni u Klanjcu, sajam pri Starom gradu u Konjšćini. Možemo nešto i o tome s obzirom da upravo to predstavljanje potvrđuje ovu tezu zajedno disati za tjedan kajkavske kulture. Pa ovaj dio programa je preuzela turistička zajednica Krapinsko-zagorske županije upravo zbog ovog dijela da moramo prije svega doma kod sebe prezentirati ono što imamo. Tu još niste spomenuli berbu grozdja u Pregradi koji ima dugogodišnju tradiciju i na taj način i ljudi iz Pregrade i iz Klanjca i iz Konjšćine zapravo pozivaju i Krapinčane da posjetiju njihove manifestacije. I to je to jedinstvo koje bi ja htio da nam se dogodi, jer ja se sjećam kao dijete sam plesao u folkloru i bivše općine su imali svoj dan u Krapini gdje su prezentirali svoje područje i bilo bi lijepo da kad bi kroz godinu dvije ponovno imali takav običaj. Program je izuzetno bogat, on će sigurno svojom kvalitetom zadovoljiti, ali to ništa neće značiti ako ljudi to neće posjetiti. Znači ja ponovno koristim priliku i pozivam sve kojim je Zagorje bitno, koji vole kaj, koji vole Zagorje da posjete Krapinu. Krapina je sjedište naše županije, tjedan kajkavske kulture je prepoznat na području čitave Hrvatske i ako ga mi sami nećemo podržati, onda ne možemo očekivati da nam ljudi dolaze izvana kako dolaze recimo na Špancirfest. Upravo tako pokrovitelj tjedna kajkavske kulture je Ministarstvo kulture, a pokrovitelj festivala predsjednik Republike Hrvatske dr. Ivo Josipović. Gradonačelniče, tijekom ovogodišnjeg programa posjetitelji Krapine moći će se uvjeriti koliko je kajkavska kultura još i danas živa i aktualna. Pa evo, za kraj vam prepuštam, cijenjeni gosti, pozivnicu na tjedan kajkavske kulture. Evo, ja bih pozvao sve Zagorce, sve Zagorke, sve ljude dobre volje da posjete Krapinu. Svatko će ovdje naći jedan dio za sebe, svako će sa sobom moći ponijeti jedan dio Zagorja. Ako slušaju slušatelji iz Zagreba, pozvao bi ih da dođu i sa besplatnim vlakom koji će ići u subotu prema Krapini. Očekuje ih bogat program i sadržaj ovdje, posjet muzeju po promotivnim cijenama i evo, još jedanput dođite u Krapinu, neće vam biti žao. Župane, prepuštamo vam za kraj također pozivnicu na tjedan koji veliča naš kaj i čuva i obogaćuje običaje Hrvatskog Zagorja. Evo, svi koji zapravo volimo kaj i Zagorje, sve pozivam da posjete tjedan kajkavske kulture i da svojim dolaskom daju doprinos da ova manifestacija dobije onakav značaj kakav i zaslužuje. Hvala vam lijepo na sudjelovanju u našoj emisiji. Hvala vama. U nedjelju 8. rujna od 17 sati na trgu Ljudevita Gaja u Krapini svečanost početka tjedna kajkavske kulture, dječji pozdrav Kaju te koncert Kaj u duši. Nastupit će Savski valovi, tamburaški sastav Brajde, Rajko Suhodolčan, Ivara Nogajec, Valentino i Robert Žlabur, Kavaliri, Mili i Ana Vurcer, Ivan Benz, tamburaški sastav Legolas, Kirjales, Vinski brati, Tihomir Kožina. Fakini i Ivica Pepelko. U nedjelju 8. rujna od 17 sati na trgu Ljudevita Gaja u Krapini svečanost početka tjedna kajkavske kulture, dječji pozdrav Kaju te koncert Kaj u duši.